Five.
tako da uopće prijamo njega vani. Yeah.
A on uzme onu naš auto svede. A to će? Ja znam, sudac, ne boj se ti. Šta zna koje pivo je? Pa zna ovo, sam se pusti grbavice. Ovo žena sad zna pamet ovo. Izbi nogo! Oh,
Ei,
Ekipa G37, Benka Nil, 2-1.
Cijeta 2007, Meka Dil 4-1. Gol je postigao Rama Grubišić. Ajde ti ovdje jedno loše večer. Ovo se igraju da pogledaju. Igra u igru. Znam istravo. Drugi gol Milije Brzinčevića i igra se posljednja minuta utakmice.